Dobar dan, dragi maturanti. Danas ćemo obrađivati još jednu Euripidovu dramu. Radi se o svima poznatoj Medeji. Moje ime je Dubravka Matković i vodit ću vas kroz ovu video lekciju. Ishodi koje ćete realizirati nakon što odgledate i odslušate ovu lekciju su sljedeći. Moći ćete prepričati i analizirati dramu Medeja, nabrojat ćete i analizirati likove u drami te objasniti njihove postupke, prevesti i prepričati stihove iz ove drame. Za početak da se upoznamo s likovima koji se pojavljuju u ovoj Euripidovoj tragediji. To su Jazon, zatim njegova žena Medeja, Kreont korinski kralj, Egej atenski kralj, Medejini i Jazonovi sinovi, Medejina dadilja, učitelj Medejinih sinova, glasnik i kor. A sada pročitajmo zajedno sadržaj ove drame. Medeja i Jazon s djecom žive u Korintu gdje su pronašli utočište nakon što su odnijeli zlatno runo i ubili Medejinog brata i Jazonovog djeda. Jazon napušta Medeju i kani se oženiti Glaukom, kćeri kralja Korinta, i na taj način osigurati svoj položaj u Korintu. Nakon što ga Medeja bezuspješno moli da joj se vrati, te se prisjeća što je sve žrtvovala kako bi mu pomogla, ona se odlučuje za grozan i očajnički čin. Pomoću svojih vrađbina otruje Glauku i Kreonta, a zatim ubija i vlastitu djecu da time kazni Jazona. Bog Helije, Medejin djed, šalje kola u koja su upregnuti krilati zmajevi i na kojima Medeja odlazi s mrtvim tijelima svoje djece, dok Jazon uzalud moli da ih još jednom dotakne. Dakle, Medeja je definitivno jedna od najokrutnijih drama ikad napisanih u povijesti književnosti. U sljedećih desetak stihova pratimo posljednji razgovor Medeje i Jazona. Znači, nakon što je Medeja ubila djecu. Sa strane je komentar koji će vam pomoći pri prevođenju. Vaš zadatak je naravno analizirati i prevesti tekst. Kao smjernice pri prevođenju teksta ili možda nakon što prevedete tekst vam bude jednostavnije, odgovorite na sljedeća pitanja. Dakle, u kojim Medejinim riječima se osjeća prezir prema Jazonu? Supružnici se krive međusobno za smrt djece. Objasni tu tvrdnju pomoću navoda iz teksta. Zatim objasni pojam hibris iz zadnjeg stiha u kontekstu drame Medeja, ali i u kontekstu grčke tragedije. A sada se zajedno prisjetimo priče o Medeji i Jazonu od njihovog samog početka.
Euripidova tragedija je inspirirala mnoge umjetnike puno godina nakon Euripidova života i djelovanja. Jedan od tih umjetnika je poznati talijanski redatelj Paolo Pasolini, koji je snimio zanimljiv film Medea, a kako ga je grčka tragedija inače podosta zanimala i inspirirala, isto tako je snimio film prema Sofoklovoj drami Kralj Edip. Pa ako vas zanima filmografija i filmologija, mislim da bi bilo pametno da pogledate oba filma i zapravo ih usporedite sa Euripidovom i Sofoklovom dramom. I na kraju, odgovorite na sljedeća pitanja i provjerite jeste li ostvarili ishode koje smo zadali na početku. Znači, tko su glavni likovi Euripidove drame Medeja? Gdje se odigrava radnja ove drame? Zašto Jazan želi ostaviti Medeju? I o čemu govori grčki ulomak u ovoj lekciji? Za danas bi to bilo sve. Do neke sljedeće lekcije. Želim vam lijep pozdrav!